časti za zadovoljstvo pozdraviti naše uvažene goste. Gradonačelnicu grada Raba, profesoricu Rosanu Kosini Bušić. Donačelnika općine Lopar, gospodina Frane Gabrika. Pokrovitelji i kumove Eko škole, osnovne škole Ivana Rabelina Rab, grad Rab i Vrelo D.O.O. Predstavnike ministarstva unutarnjih poslova. Predstavnike svih ustanova udruga i društava. Predstavnike javnih i privatnih poduzeća. Članove vijeća roditelja školskog odbora. Sve dobrotvore i vanjske suradnike. Sve umirovljene djelatnike naše škole. Zajedničkim ciljem ići u deli.
najviše sviđa? Posvi svoju temu, motivima i stilskim sredstvima. Izabrani tekst naučite krasnoslovite. Molim! Dođite ga od riječi do riječi na pamet. Mama! Majo, stani malo. Znaš da mi hrvatski nije jača strana. Uopće ne razumijem što smo mi to dobili za domaću zadaću. Pa pomozi mi. Pa, to ba nije nikakav problem. Jednostavno malo čitaš, pa onda razmisliš i odabereš. Ali čuli, sad me čekaju lajmena, pa moram žuriti. Pa, pa. Svako je njoj reći jednostavno. Čitaš, razmisliš, pa odabereš. Pa, mogu sam nekog drugog pita za pomoć. Ali jednostavno, ona je tako, tako je slatka. Ivane, kjuča si lipima, pazi malo mi obraščiti. A čo ti je mada vas kuhala za obijed? Ma draga gospodin, već sam vam 1000 puta rekao da se ne zove Ivan, nego ti. Jova, da našnja djeca, vam ste i malo njega čula. Ivane, reći te materi. Naprijed! Dobar dan. O, ti ne, stigao si, što je danas bilo u školi? Pa, kao i obično. A test iz matematike? Jedan. Pet sam dobio. Pet? Ma nemoj mi reći, bravo! Super. Ali nemoj slučajno, mladi gospodine, da ja kao prošli put idem na informacije pa do mjesto petice u imeniku vidim nešto o čemu bi se dalo dugo raspravljati. Ma da, ja nikad ne lažem. Da, a ti nećeš naravno ništa reći malo. Da vidimo što pametni kažu sam. Jesi ti oprao ruke? Da, malo oprao sam ruke, pusti me malo da razmišljam. Dobro, dobro, gledaj njega, ti je zna samo što dobro da vidim, jer ja ti pomozi tu mi malo. Pa gdje su te dirske pjesme, nigdje ih nema, nigdje, cijela knjiga nigdje nema, nisu pjesme. Evo, nekakvi stihovi, valjda je to. Ovo dosadno. Mlačna noć, u selu Laloš, kad sam čuk i metupil, ljubav cvijeća miris jak i strastan, slavitajni pil, sitni cvrčak, jutro su dadičice, u rosti umile lice, počiše latice lepiran, zelene haljine pustile širom. Jurni je dnana svitljiva, limpoton se vetne slabi, jer je hvala sve skupila bila kao mi srce pravi. Jedan je Tanjurt rekao prijeteći, opće će biti Tanjurt leteći. Meni je svega ovoga dosta, uloga moja tako je prosta. Može li biti veće bijede? Kada sam sunce stavila u nidra, tako me peče, tako me žiga. Ljubav moja, boli me boli kada su me izgoli svi dračanovoga svita i grebim po ulicama, po dvorima nobavita koji oblak puni tišine, a to mi snija ugranja u projte. Thank you.
očito, ali tvoja pomoć je uvijek dobrodošla. A posle možemo zajedno u kino. Odlično, vidimo se. Čitanka je zakon. Čitanka zakon. Ajde da smo i to čuli.